Pčelice, pčelice. Najviše vole doći ovdje na korito. Napravio sam im tu malo na buretu, na poklovcu bureta. Uvijek ima vode i tu da im više voli. Dođu, pijuckaju, jer ta voda je malo ustajala. Od juče prekuće starija voda, stajača njima bolje odgovara. Kišnica najbolja. A usto imaju ovdje prirodu, malu višnjicu. I tamo dalje lijepo selo, drveće, tišina. Tu je trešnja, tu je višnja, vikendice. Ovo voće tek dolazi, jer ovdje je malo više u osjenu, tako da će kasniti behar. Vidi se ovdje od svih voćki, nema ni na jednoj. Imaju trešnje, višnje i ima ovdje poneki behar, ove ranke jabuke. Ranka, rodle majka. To je to. Ove ostale voćke čekaju bolje vrijeme. Nema ništa. Ima šta ima. Ima maslačka, ima raznog cvijeća po livadama. Pčelice malo su nervozne, neću da im prilazim blizu. Vjetar puše hladan, tako da neću da ih uznemiravam. Svaki njihov stres manje je meda.